Gdje živim u lijepom selu, mislim da postoje ljudi, ali niste mogli tačno hodati pokraj vrata za šećer. Kuće su barem bile dobre 5 do 10 minuta hoda jedna od druge. Najbliža trgovina bila je udaljena najmanje 30 minuta, a grad je udaljen 45 minuta. Dakle, da bismo ga zaključili, ovdje nije bilo šta učiniti se. Bio sam dovoljno sretan da živim na pješačkoj udaljenosti od mog najboljeg prijatelja, ali ono što zapravo pokušavam reći jeste da bismo hodali, a svi bismo mogli krenuti. Ove jedne noći nismo bili dobri i odlučili smo usred noći šetati i upoznati neke dječake u parku, možda pola milje od svoje kuće. Park je odmah sa ceste, sa šumama, sa obje strane i jezerom, izravno sa druge strane. Ne previše ljudi, iako postoje kuće. Mnogo smo hodali noću, tako da nas nije previše uplašilo. Bilo je uvijek životinja i tako smo razumjeli i normalne zvukove. Ponovo se nalazimo u susretu sa tim dječacima i sjedimo za piknikom u našem parku gdje gledamo na jezero. Dakle, dvojica su okrenuta prema jezeru, a moj prijatelj i ja smo sa druge strane gledajući park i izlazili na cestu. Vjerovatno malo poslije 2 ujutro i primijetim da se ova svjetla odbijaju od ceste koja dolazi prema parku. Sada sam prilično razigran, mislim da je osoba sa baterijskom svjetiljkom. Možda hodanje njihovim psom opet nije ludo gdje živimo. Tako svjetlost prolazi pokraj parka i nastavlja niz cestu. Nitko ga drugi nije primijetio i ne smetam ga istaknuti jer sve dok nam svjetlost ne dolazi k nama nije li tolika velika stvar. Pa možda 10 minuta kasnije svjetlo se vraća niz cestu i zaustavlja se na ulaz u parku. Sada znaš kako možeš reći kada se iznenada usmjerava svjetlost u vaš smjer. Tako sam tiho rekao nešto za dječake i moj prijatelj. Dječaci počinju vikati i poticati, to jeste bježati, pokušavajući piskati osobu. Svjetlost je počela hodati prema nama i samo je dovoljno blizu da jedva čujemo korake koji su drobili lišće. Dječaci počinju psovati i vikati, iznenada smo ga čuli. Svi smo ustali, dječaci u početku bili su spremni za borbu. Onda je svjetlost pala i još smo čuli kako se sprint približava. Svi smo trčali u šumu i sakrili se. Moj prijatelj odmah je nazvao njegovog oca i rekao da pozove 911 i da će doći odmah, nema pitanja, i sjedili smo u tihom mraku i da će nas barem neko spasiti. Čuli smo tako nešto žešće u vodi, možda 2 ili 3 koraka, a zatim je uslijedila tišina. Njegov otac se pojavio za možda 2 minute i dohvatio nas sa puškom u ruci. Odvezao je dječake koji su plakali kući, a zatim nas, i sam se vratio u park. Rekao je da nije pronašao nikoga ili baterijsku svjetiljku, ali moj prijatelj i ja nećemo izaći već mjesecima nakon toga. Imam još priča o jezivim stanjima koje su se dogodila dok sam tamo živio, ali sada živim pored groblja i osjećam se iznenađujuće sigurnije sa izuzetkom nekoliko prepričavanja.